Znaj da jednog trena tuge svijet cijeli ne vrijedi. Za vino prodaj hrku moju, jer za drugo i ne vrijedi. Znaj, seđada u mejhani ne vrijedi ni čaše vina. Zar seđada takvaluka jedne čaše ne vrijedi? Muhtesib me opomenu, ne prelazi prag mejhane. Otkud da glava moja prašine praga tog ne vrijedi? Kruna carska, uzvišena, u opasnost život baca. Uistinu, privlačna je, ali života ne vrijedi. Plovit morem prevrtljivim, lahko li je zbog dobiti? Greška, 100 bisera, ta strašna plovidba ne vrijedi. Bolje ti je lice svoje od čežnje za Dunijom oprati. Propast vojske osvajanjem ludog svijeta ne vrijedi. Kao Hafiz budi razi, svijet ovaj ti ostavi. Zrno hajra loših ljudi ni 100 zlatnika ne vrijedi.